Upravo smo završili sa snimanjem webinara na temu kako efikasno upravljati radom na daljinu. Zašto smo se odlučili upravo za ovu temu? Iz razloga što mislimo da već sve znamo o komunikaciji. Mislimo da puno znamo o upravljanju, o vođenju. I slažem se da to i je tako. Međutim, kad govorimo o komunikaciji i upravljanju ljudima na daljinu, tu postoje određene specifičnosti i neke stvari o kojima moramo povesti računa. I kroz vlastito iskustvo rada u jednoj većoj internacionalnoj organizaciji svjedočila sam zamkama u koje možemo upasti misleći da radimo posao na dobar način. Dakle, postoji velik broj malih trikova koji nam mogu puno pomoći u tome da na kraju ostvarimo učinak kakav želimo, bez obzira što se svi ne nalazimo u istoj prostoriji, u istom uredu, pod istim krovom. Pitat ćete se možda zašto ovaj webinar pa neće više biti aktualan, tema neće biti aktualna jer se polako svi vraćamo u urede. Međutim, još neko vrijeme sigurna sam postojat će skupina ljudi, pogotovo ona rizična skupina ljudi koji će i dalje raditi od kuće. Također svjedočimo tome da se radom na daljinu posao može odraditi jednako efikasno, jednako učinkovito, ako ne i učinkovitije nego što je to u uvjetima kad radimo u uredu. I nesumnjivo će brojne organizacije vjerojatno odlučiti i taj način rada usvojiti i u buduće, neovisno o ovoj situaciji. Dakle, ovo je jedan alat koji će nas pripremiti da promijenimo način komunikacije, odnosno da je prilagodimo novim uvjetima koji nas čekaju u suvremenom načinu rada.